Virtov tehnički softver je brz, siguran i jednostavan za korištenje. Nakon pokretanja pojavljuje se pregledno korisničko sučelje. U lijevom stupcu možete odabrati željeni sustav sidrenja. Na središnjem dijelu sučelja možete izravno unijeti geometriju modela i vrijednosti opterećenja. Desno se nalazi rezultat proračuna odabranog sustava sidrenja. U gornjem dijelu sučelja mogu se izvršiti dodatne detaljne postavke proračuna. Softver nudi nekoliko adekvatnih rješenja. Kako pronaći ono odgovarajuće? Već unosom samo jednog opterećenja u 3D grafici, softver izračunava rezultat za najekonomičnije rješenje s odabranim sustavom. Prikaz iskoristivosti sustava daje izravnu i jednostavnu povratnu informaciju o uspješnosti provedenog proračuna. Iako softver predlaže najekonomičnije rješenje, ponekad želimo primijeniti drugačije rješenje. Ručna promjena sustava sidrenja je jednostavna. Kliknite na sliku proizvoda u lijevom stupcu. Otvoriti će se padajući izbornik s mogućim rješenjima. I možete, na primjer, odabrati mehaničko sidro kako biste izbjegli kemijski sustav sidrenja. Vrlo korisna funkcija softvera je uređivanje geometrije sidrene ploče. Klikom na gumb pokreće se mogućnost uređivanja. U ovom sučelju može se vrlo jednostavno izmijeniti tlocrtni oblik sidrene ploče. Osim toga, može se prilagoditi broj i položaj sidara. Savršeno za projekte sa posebnim zahtjevima. Ponekad se susrećemo s izazovom da tlačna čvrstoća betona ne odgovara zahtjevima projekta. Za to postoji opcija korisničkog unosa. Tlačnu čvrstoću betona možete slobodno odabrati tako da unesete vrijednosti dobivene ispitivanjem na gradilištu, laboratorijskim ispitivanjem ili iz građevinske dokumentacije. Ova funkcija je posebno korisna kod projekata obnove. Nakon otvaranja sučelja opterećenja mogu se unijeti različiti slučajevi opterećenja. Softver automatski odabire mjerodavan slučaj opterećenja. Mogu se uzeti u obzir i izvanredni slučajevi poput požara ili seizmičkih djelovanja. Možete izravno vidjeti koji je slučaj opterećenja mjerodavan. On je prikazan u donjoj polovici desnog stupca. Po završetku proračuna možete odabrati kompaktan ili detaljan ispis rezultata. Time možete pratiti svaki pojedini korak proračuna uz upućivanje na odgovarajuće poglavlje norme za proračun. Inženjeri posebno cijene tu povezanost radi detaljne provjere. Raspored i dubina provrta te točno dimenzioniranje sidrene ploče ispisuju se kako bi se osigurala pravilna izvedba te ugradnja. Ovi detalji čine ispis korisnim za inženjere i izvođače radova.